Dobar dan, drage životne dizajnerice, i dobar vam dan, dragi životni dizajneri. Ponovo smo skupa. Danas sam za vas pripremila jednu jako jednostavnu i učinkovitu vježbu koju možete primijeniti bilo kada i bilo gdje. S obzirom da je sada jesen, dolazi nam zima i vrijeme je sve hladnije, dakle moramo se toplo oblačiti. Imam za vas jednu idealnu vježbu koja će vam pomoći da zagrijete svoje tijelo. Meni ova vježba zaista pomaže. Jako je brza, jako je učinkovita, prirodna, jednostavna. I rekao, ide vam uljepšati i zagrijati ovo hladno vrijeme i zimu koja nas očekuje, tako da uvijek zapravo ovu vježbu možete primijeniti. Vježba se sastoji od 3 koraka. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u naše druženje, video uživo. Slobodno pišite komentare i možete i sa mnom sada vježbati ovu vježbu. Dakle, vježba se sastoji od 3 koraka. Prvi korak je da polako i duboko udahnemo. Zatim zadržimo svoj dah koliko god je moguće. I onda da polako, lagano izdahnemo kroz nos ili kroz usta. Dakle, prvi korak, polako, duboko udišemo skroz do gore, zadržavamo svoj dah što je više moguće i onda lagano, polako izdišemo kroz nos ili kroz usta. I to je potrebno učiniti nekoliko puta dok ne osjetite da ste se već zagrijali. Evo, svi vi koji ste sada sa mnom ovdje, idemo napraviti ovu vježbu. Ja ću vas voditi, vi to isto napravite. Znajte, nekome će možda biti potrebno jedan put, nekome dva put, nekome tri puta, pet puta, ali je zaista idealna vježba zato što, pogotovo sada kada bude zima, i ako čekate tramvaj, bus ili nešto, ili ako se šetate, niste dovoljno dobro toplo obučeni, zaista će vam pomoći da se zagrijete. Tako da, evo, idealna vježba za tople dane. Sada ću vas lijepo voditi, možete vježbati sa mnom. Idemo sve polako, nježno, sigurno, odlično. Evo, krećemo. Dakle, lagani, duboki udah sve do gore. I sada kad osjetite da ste već dovoljno duboko udahnuli, i sada što više zadržite dah. I onda lagano, polako izdahnuti kroz usta ili kroz nos. I tako učinite 2, 3, 4, 5 puta, sve ovisi koliko vam je hladno. Dakle, još jednom ponavljam, duboko, polako udahnuti skroz do kraja, zadržati svoj dah koliko god je moguće, dok ne osjetite da više ne možete, i onda polako, lagano, nježno izdahnuti kroz nos ili usta. Zaista jednostavna, prirodna, učinkovita vježba koju možete izvesti bilo kada, bilo gdje, kažem, hladnije vrijeme dolazi, trebamo voditi računa, znati se zagrijati, zapravo uvijek znati održavati vlastito tijelo. Tako da, dragi moji, svi vi koji ste sada sa mnom probali ovu vježbu, možete uvijek primjenjivati, i s obzirom da je vrlo korisna ova vježba, budite slobodni da ovaj video podijelite sa drugima, tako da drugi znaju zagrijati tijekom ovih jesenskih i zimskih dana koji nam dolaze. Hvala vam na svim lijepim komentarima, srcima. Ja vam želim divnu jesen i divnu nadolazeću zimu. Puno toga pripremam za vas, tako da i lijepo ćemo se i družiti, učiti, rasti zajedno. Tako da, evo, jedan veliki pozdrav od mene. Želim vam mir i svako dobro, i vidimo se u idućem videu. Veliki, veliki pozdrav.